Pozdrav svima. Ja sam za danas pripremio dvije inicijative za gradonačelnika, naravno. Prva je muzej starog oružja s područja Dalmacije u Zadru. Nedavno sam imao čast upoznati zanimljivu trojku obitelj naših sugrađana, pa bi vam ih samo kratko predstavio prije inicijative. Jedan od njih je gospodin Tomislav Aralica, koji je već 40 godina strastveni kolekcionar starog oružja i militarije i u svojoj kolekciji ima preko 2000 komada vrijednog starog oružja, od kojih najstariji datiraju iz polovice 16. stoljeća. Ujedno piše o temama iz hrvatske vojne povijesti. Izdao je do sada 25 knjiga i publikacija, kao i 100-tinjak članaka na ovu temu. Organizirao je izložbe sablji, mačeva, odora i sličnih predmeta u raznim muzejima od Zagreba, Sesveta, Gornje Stubice, Siska, Šibenika itd. Gospodin Višeslav Aralica je jedan od najboljih ilustratora militarije u Hrvatskoj. Ilustrirao je 4 knjige iz serijala Hrvatski ratnici kroz stoljeća, profesor je povijesti i etnologije. I posljednji gospodin, svakako ne najmanje vrijedan, je Josip Aralica, već 20 godina vlasnik uspješne kompanije koja posluje kod nas i u svijetu. Imenovana gospoda imaju inicijalnu ideju da iz kolekcije ove bogate od preko 2000 komada izdvoje 500 do 600 primjeraka starog oružja, najvrijednijih primjeraka starog oružja i militarije s područja Dalmacije, te na području Zadarskog poluotoka postavi stalni muzejski postav. Oni bi popisali, kategorizirali građu, izradili brošure, druge stručne aspekte, te se bavili organizacijom i izvršnim aspektima samog posla. Naravno, jedan od prvih zadataka, ujedno i ključni detalj za cjelokupni projekt, je pronalaženje primjerenog prostora optimalne veličine, bi bilo 100 kvadrata, mada nema uvjeta, može i manje, može i više. Stoga od grada Zadra mole pomoć u pronalasku jednog takvog primjerenog prostora, te nude suradnju na razradi i provedbi projekata, vjerujući da će uz podršku grada cjelokupni projekt biti kvalitetnije napravljen na obostranu korist. Završite prvo pitanje. Još samo malo. Ne može. Moja inicijativa ide prema gradonačelniku sa željom da uoči neiscrpan potencijal ovog projekta i da u razumnom vremenu pronađe bar jedan potencijalno primjeren prostor za traženu namjenu, a onda i da ode korak dalje i sa svojim timom dodatno razradi dodatne neograničene potencijale takve jedne priče. Za turizam, za kulturu, čak i za školu.